Pozdrav, ovdje Mirjana. Danas ću posjetiti video ovoj prekrasnoj orhideji Phalaenopsis koja se zove Belina. Mislim da mi je ovo definitivno najljepša orhideja u mojoj kolekciji i potpuno sam zadivljena njenim prekrasnim cvijetom. Belina je zapravo vrsta orhideje, nije hibrid. Što to znači? Ovo što vidite ovdje ovako izgleda i u prirodi. Dakle, izvorna orhideja koja nije nastala križanjem drugih orhideja. I apsolutno je predivno znati da je ovo priroda stvorila. Ovo ispred mene je mlada orhideja koja je svega dva puta cvjetala. Obratite pozornost na njene listove i listove hibrida Phalaenopsisa. Ovi su sjajni, nešto okruglijeg oblika, kompaktni. Ako belina ima ovakav oblik i boju, to je sasvim normalno. Apsolutno izgledaju predivno. Cvijet belina raste malo bočnije sa strane kao svaki Phalaenopsis. Razlika je jedino što je cvjetna grana prilično kratka i vrlo je blizu listovima. Zanimljivo je da se sami cvijet kao da se naslanja na same listove. Možete vidjeti do samog cvijeta se stvara još jedna kratka cvjetna grančica. A sad malo na onaj najljepši dio, belinin sami cvijet koji ostavlja bez riječi. Doslovno je zadivljujuć. Prekrasne boje u sredini i prema donjem dijelu. Predivne magenta boje. Dok od sredine prema vani se preljeva u svjetlo žuta do svjetlo zelene boje. Doista su boje prekrasne. Cvijet nije velik, mislim da je nekih 5 cm. Sama belina može izbaciti 1 do 3 cvjetova. Zanimljivo je da belina može stalno izbacivati cvjetove sa cvjetne grane sve dokle god je grančica zelena, godinama. I meni još omiljeniji dio. Belina nakon što procvjeta, nakon 2 do 3 dana, počinje proizvoditi prekrasan miris. Miris koji se intenzivno osjeti, prilično je teško opisati miris. Mene podsjeća na slatko, voćno, kiselkast, rezak, opojan, egzotičan miris. Ujedno i svjež. Doista ga treba pomirisati. Do sada sve orhideje koje sam mirisala ne mirišu ni približno ovako dobro i jako. Ukoliko volite slatko, egzotične, voćne mirise, svakako nabavite u svojoj kolekciji belinu, koja zaista oduzima dah svojim prekrasnim cvijetom i još više mami svojim tako posebnim mirisom. I to bi bilo sve za danas. Nadam se da ste uživali u video. Ukoliko ste novi na kanalu i niste se pretplatili, kliknite na pretplati me kako bi dobivali obavijesti o novim temama. Ako vam se svidio video, stavite like. Ako nije, stavite dislike. Isto tako imam Instagram profil, možete me zapratiti. Do sljedećeg videa želim vam lijep i mirišljav pozdrav.